I lijepo da svima utra ovdje i dobrodošli u malu recenziju. U stvari nije baš mala recenzija, ali nije ni neka pretjerana recenzija, jer danas radimo recenziju novoga kućišta koje sam uzeo danas. Riječ je o MS Storm kućištu, jako jeftinom i jako solidnom i dobrih, i ima dosta stvari koje su potrebne ovako za jedno kućište. Tako da ću vam ga sada pokazati. Inače, ovo kućište jako je jeftino, platio sam ga nekih 270 kuna, što je otprilike baš sad ne znam točno u eurima, stavit ću ovdje dolje u video, stavit ću ovdje u video, znači pisat će koliko je točna cijena toga. Tako da mislim da, pa sad ću vam unutrašnju stranu to pokazati. Inače, sjebo se. Inače, ovo je sada trenutno zadnja strana gdje se ide većinom cable management na ovome kućištu. Ovdje inače uvijek ide kao power supply. I ovdje ima ispod njega, kao što ću vam sada pokazati, ima dust filter koji se naravno može skidati. To je poprilično super, znači za ovako, kako da kažem, to je lagano za skidanje onako i možete odmah da očistite brzo. Kao na primjer nekad kada bude stvarno baš puno prašine oko računala i tako to. Samo jednostavno to skinete, malo ga poperete, malo ga ispružete sa usisavačem ili kao na primjer nečime drugime. Da očistite i samo vratite bez problema. Ovdje imate, kao vidite, vrećicu sa mini stand-offovima za matične ploče i naravno i šarafčiće za sastavljanje ovdje kao što vidite ventilatora za od 120 mm pa sve do 140 koliko sam pročitao. Ja ću naravno baciti jedan od 120 mm crveni ventilator koji ide 1000 okreta koji je trenutno u starom kućištu. I inače ima naravno podršku za USB 3.0, dok što se tiče prednja strana baš i nije neko pretežito neka lijepa, kako da kažem. Kućište jeste dosta lijepo, a prednja strana znači kao što vidite imate power duster, gum za paljenje računala i gum za reset što je dosta velik. I naravno diode koje vam pokazuju to. Inače, ono što mi jeste zanimljiva stvar jeste što ovo kućište ima čak utor za DVD. A većina računala sad, većina kućišta je računala da i kažem, više niko ne koristi DVD utore. Naravno ja čak imam stvarno u svom kućištu DVD koji uopće nije u funkciji, a ga ni neću ubacivati jer ovo mi je bez veze da ubacujem DVD koji mi nije potreban. Inače koliko sam vidio da se ovo može skinuti, ali sada točno kako se može skinuti baš i ne znam, to bi morao baš malo se posavjetovati sa upustima da vidim kako da skinem. Ja ne želim previše da se zezam oko kućišta, da ga na primjer brukam. Inače, kad smo već kod ovih stvari, ovo je unutrašnjost, znači ovdje su mountovi za SSD-ove i CD-DVD romove. Dok je ovdje ispod, znači možete staviti dva komada od 3,5 mm na hard diska, znači to su ovi hardovi 3,5 baš mm što su, a ovdje možete staviti 2,5 mm na SSD-a koje može doći dosta u korist. Inače, ove rupe ovdje što vidite, to su većinom za provlačenje kablova koje su dosta solidno i potrebno za ovakve kućišta sada, jer kako da kažem, neka napajanja nemaju baš dosta dugačke kablove, pa onda je malo zeznuto da samo progurate te neke kablove kao što su na napajanjima koje baš nemaju neke, koje nisu modularne onak, imaju polumodularni i modularni. Naravno ja nemam modularno jer nisam kupio ni neću mi valjda trebati, možda u budućnosti budem uzimao. Inače, ovdje imamo dva utora za 120 mm ili 80 mm ventilatore koje ću vama ispod služiti kao i za hlađenje ovoga kako se zove napajanja, što je sasvim solidno. A dok s prednje strane, imate jedan mount za 120 mm water cooling AIO, znači na ovu stranu možete staviti na primjer kao AIO, od bilo kojeg proizvođača kao što su Crosshair, NZXT i ostali water cooling. Naravno može ići samo jedan 120 mm što je jako loše, a ja ne koristim water cooling, ja imam air cooling na matičnoj ploči, tako da će ovdje vjesiti veliki ventilator od moje matične, na svoj matični ventilator veliki od Arctic Freezera, što je sasvim dobar za mene. I inače ovdje imamo kao što vidite dva poklopca za skidati ove, kako da kažem, za DVD da možete staviti. I jedna stvar koju jesam naravno napomenuti jeste bila da na front decku imate dva USB 2.0A type-a mikrofon
i headphone jack i jedan USB 3.0. Naravno, ja na svojoj matični još nemam uvijek podršku za USB 3.0, tako da ću to ubacivati kada nabavim novu matičnu, ali to će biti za neko malo duže vrijeme. Jer imam u planu da radim novi setup sa nekim, mislim, ubacivat ću novi procesor i matičnu u ovo računalo i ubacivati ovako sa strane da bude, mislim, ubacivati ovdje ovako red, traku, da se može vidjeti sve lijepo uz ovaj side panel i ovdje ubacivati jedan mali crveni ventilator, kao što vidite. Tako da znate. Inače, te ću dijelovi malo pričekati dok ne nabavim novac, tako da ćemo vidjeti kada nabavimo novac. Inače, sada kada sam pokazao kućište, napravit ću i mali close up na kućištu s nekim vidim snimkama kojima sam napravio da onako uz približeno viđenje kompjutera, tako da uživajte u tom minijaturnom panoramic view.